Často ovdje među nama na današnjoj svečanoj sjednici pozdraviti nam iznimno drage i uvažene goste. Jednim dobrim pljeskom pozdravimo saborskog zastupnika gospodina Josipa Đakića, zamjenika župana Virovitičko-podravske županije gospodina Marija Klemuna, gradonačelnika grada Orahovice gospodina Sašu Listera, načelnika općine Čađavica gospodina Mirka Rončevića, načelnika općine Nova Bukovica gospodina Tomislava Bračuna, načelnika općine Zdenci gospodina Tomislava Durmića,
načelnika općine Čačinci i ravnatelja Parka prirode Papuk, gospodina Alena Jurenca. Načelnika općine Miklauš, gospodina Roberta Grabara. Načelnika općine Gradina, gospodina Josipa Vučemilovića Jurića. Jednim dobrim pljeskom pozdravimo i direktora komunalnog poduzeća Papuk Orahovica, gospodina Tomislava Katalinića. Ravnateljicu, odnosno voditeljicu lokalne akcijske grupe Papuk, Manuelu Tot. Ravnateljicu osnovne škole Ivana Gorana Kovačića Zdenci, profesoricu Ivanu Palević. Jednim pljeskom pozdravimo i dvije dame iz zastavnice načelnika općine Podlaska Moslavne. Jednim dobrim pljeskom pozdravimo i ravnateljicu dječjeg vrtića Lipa Čađanica Anu Krpović. Zatim pozdravimo i najboljeg svećenika među tamburašima i najboljeg tamburaša među svećenicima, našeg župnika veličasnog Josipa Vraćanića. Također, jednim dobrim pljeskom pozdravimo sve predstavnike udruga i javnih ustanova ovdje nazočnih na svečanoj sjednici. Hvala vam lijepo što ste se svi odazvali današnjoj sjednici. Za tren se vraćam u djetinjstva dane, kada svako jutro bezbrižno ti svane, kada svake noći sa zvukom zvonika toneš u snove malog pravilnika. Za tren sam tamo gdje cvrčak selo budi, gdje ustaju zorom stari ljudi, gdje miriše jutrom tek zalivena kava, gdje je vjera u Boga iskrena i prava. Tu su prijatelji moji i tu smo od uvijek na svome svoji. Tu proljeće oblači najljepše boje i tu je rodno selo moje. U živopisnoj slavonskoj ravnici, južno od rijeke Drave, na samoj istočnoj međi Virovitičko-podravske županije, smjestilo se staro selo Crnac. U pisanom obliku spominje se 1480. godine kao Černic u posjedu bakonskih plemića iz Baranjske županije sa 10 okolnih sela. 1952. godine Crnac je postao samostalna općina sa okolnim mjestima. Općina je ukinuta 1962. a početkom 1993. nakon formiranja Virovitičko-podravske županije, Crnac ponovno dobiva svoju lokalnu samoupravu. Općina Crnac danas obuhvaća područje naselja Crnac, Breštanovci, Krivaja Pustara, Mali Rastovac, Milanovac, Novo Petrovo polje, Staro Petrovo polje, Suha Mlaka, Veliki Rastovac i Žabnića. Područje općine Crnac utvrđeno je zakonom, a granice idu katastarskim granicama rubnih naselja koje ulaze u njegov sastav. Naziv općine dolazi od mjesta Crnac, a ono pak od hrasta Cera, koji je na ovim područjima bilo ga je puno više nego danas. Drugo najveće mjesto u općini Veliki Rastovac također ima toponim hrasta, ime dobiva od Hrastovac ili Rastovac. Danas je općina Crnac mala općina velikih projekata i mogućnosti. Tim predvođen načelnikom Matom Damjanom svakog dana svim srcem radi na boljitku svojih sumještana. Neumorno stvara nove projekte i u svakom novom projektu vidljivo je kako za svoju općinu i svoje ljude nema onoga ne može. Uz načelnika Damjana vrijedan je i hvala vrijedan rad općinskog vijeća kojeg čine mladi, stručni i obrazovani kreativni ljudi koji uz pomoć načelnika i iskusnih vijećnika, čije iskustvo nužno, čine sve kako bi poboljšali život svoje zajednice. U ime mlade ekipe općinskog vijeća obratit će se jedan od domaćina danas. Pozdravimo predsjednika općinskog vijeća, gospodina Tomislava Bošnjaka. Poštovani dame i gospodo, cijenjeni gosti i uzvanici. Dozvolite mi da vas s osobitim zadovoljstvom sve srdačno pozdravim u ime općinskog vijeća općine Crnac i u svoje osobno ime. Povodom obilježavanja dana općine Crnac i blagdana svetog Ivana Krstitelja.
Obilježavanje dana općine uvijek je prigoda prisjetiti se onoga što smo učinili u proteklih godinu dana, ali ujedno i da najavimo sve ono što planiramo napraviti u nadolazećem razdoblju. U mnogim gradskim i općinskim vijećima dolazi do političkih pat pozicija, u kojima je nemoguće donositi odluke, nastaviti razvoj općinskih interesa, nastaviti razvoj mjesta, odraditi administrativne poslove i sama lokalna samouprava jednostavno ne može funkcionirati. A u konačnici sve se to slomi na budućnosti i životu mještana takvih općina i gradova. Stoga sam posebno ponosan na naše općinsko vijeće koje je u dosadašnjem mandatu održalo 17 sjednica na kojima je postignut kompromis gdje su odluke važne za razvoj općine donešene jednoglasno. Naša vizija je omogućiti svakom stanovniku dostupnost javnih usluga i komunalne infrastrukture. Nakon toga, uz razne mehanizme socijalne osjetljivosti ili bilo koje druge pomoći, pratiti svakog stanovnika od rođenja do starosti. U konačnici očekujem da vijećnici u daljem radu prepoznaju potrebe nastojanja načelnika Mate Damjana i općinskog vijeća usmjerene ka razvoju naše općine. Želim se zahvaliti našem županu, dožupanu, saborskim zastupnicima, načelniku, vijećnicima i svima onima koji su nam pomogli i koji nam i dalje pomažu. Hvala svima onima koji će danas biti spomenuti i nagrađeni. Oni su ponos naše općine, ponos su svoga mjesta i svoje obitelji. Stoga dopustite da vas još jednom srdačno pozdravim i zaželim vam ugodan boravak u našem mjestu. Predsjednici općinskog vijeća. I u proteklih godinu dana u općini Crnac realizirano je i započeto niz novih projekata, a oni najnoviji su već u pripremi, ravnopravno za sva naselja ove općine. Neumorni načelnik općine Mato Damjan nikada ne da na svoje. Bori se kao lav na svakom koraku, od županije do ministarstva. Tako je bilo i u proteklih godinu dana, a naravno u detaljima ispričat će on sam. Pozdravimo današnjeg domaćina, načelnika općine Crnac, gospodina Matu Damjana. Hvala lijepo. Evo, ja vas pozdravljam onim redom kako je to naš voditelj ovdje naglasio. I s obzirom da slavimo naš dan, dan općine, red je da se rekapitulira sve ono što smo odradili od prošle godine do danas. Iako je općini dužnost da brine o razvoju komunalne infrastrukture, mi smo sebi uzeli u obvezu da brinemo o svim segmentima života u našoj općini. Stoga bih krenuo od onih najmlađih, te bih istaknuo da za svako novorođeno dijete izdvajamo 1000 eura. Izgradnjom dječjeg vrtića zbrinuli smo predškolski odgoj, a skrbimo i o osnovnoškolcima u suradnji s ravnateljicom i nastavnicima osnovne škole, rješavamo sve ono što je neophodno za normalan rad osnovne škole. Rekonstruirali smo dječja igrališta u Velikom Rastovcu, a u Suhoj Mlaci i Breštanovcima postavili smo nova igrala za djecu. U sklopu polivalentnog centra nalazi se športska dvorana koja će svojom izgradnjom upotpuniti sve potrebe djece u školi, ali i svim stanovnicima općine Crnac. Srednjoškolcima sufinanciramo prijevoz u školu, a također sufinanciramo i smještaj u učeničkim domovima. Svim studentima s područja općine Crnac dodjeljujemo putem natječaja studentske stipendije bez obzira na dohodovni cenzus. Što se tiče komunalne infrastrukture, nakon plinifikacije odradili smo i vodoopskrbu, a predstoji nam i početak radova na odvodnji. Naime, javna nabava aglomeracije Crnac privodi se kraju. Očekujemo izbor najpovoljnijeg izvođača radova te početak radova. Izgradnjom odvodnog cjevovoda i pročistača ovaj projekt u iznosu preko 3 milijuna eura sufinancira se iz programa MPO-a. Moram napomenuti da trenutno ugovaramo
i početak aglomeracije Veliki Rastovac izradom koncepcijskog rješenja. Izgradili smo dio nogostupa u naselju Milanovac, projekt koji je sufinanciran od strane Ministarstva regionalnog razvoja. Trenutno radimo na završne radove na Lovoribičkom domu, za koji također dobivamo znatna sredstva od Ministarstva prostornog uređenja i graditeljstva. Završni radovi se odvijaju na izgradnji trga hrvatskih branitelja u Crncu, a potpisali smo ugovor o izvođenju radova na dječjem igralištu u Velikom Rastovcu. Ovaj projekt sufinancira Središnji državni ured za demografiju i za mlade. U suradnji sa udrugama na području naše općine uvijek je bila na visokom nivou. Tako smo na igralištu NK Crnac izgradili fitness sprave za vježbanje putem LARG Papuka, a danas DVD u Crnac i DVD u Veliki Rastovac projektiramo vatrogasne garaže. S obzirom da smo isključivo poljoprivredni kraj, znatna sredstva ulažemo u nerazvrstane ceste i poljske puteve. Također brinemo i o našim mještanima treće dobi, te smo potpisali ugovor za realizaciju projekta Zaželi, faza 4, pod nazivom Niste sami. Ovim projektom zaposlili smo 10 žena koje skrbe za 60 korisnika s naše općine. Projekti koji imaju građevinsku dozvolu, kao što su polivalentni centar, dom za stare i nemoćne, društveni dom u Novom Petrovom polju, te energetska obnova ambulante u Crncu, čekaju trenutak kad će biti raspisani natječaji da bi ih mogli nominirati. Moram reći ovdje da je župan obećao da će barem jedan od ovih projekata nominirati kroz program Slavonije, Baranje i Srem ili kroz MPO. Ja vjerujem da će to župan i odraditi, kao i očekujem pomoć od naših saborskih zastupnika. Sve ovo što sam prezentirao odrađeno je u suradnji s općinskim vijećem, koji svoje odluke uglavnom donosi jednoglasno, a sve odrađuje naš jedinstveni upravni odjel. Ovaj naš rad nagrađen je od strane Instituta za javne financije priznanjem za proračunsku transparentnost. Zahvaljujem se svima koji nam pomažu u našem radu, od župana do saborskih zastupnika te svim vijećnicima. Čestitam nagrađenima za njihov doprinos u razvoju naše općine, a svim stanovnicima čestitam dan općine. Neka nas čuva naš zaštitnik, Sveti Ivan Krstitelj. Hvala lijepo. Hvala načelniku gospodinu Mati Damjanu, a u ime svih nazočnih načelnika i gradonačelnika pozdravit će vas prvi čovjek grada Orahovice. Pozdravimo gradonačelnika gospodina Sašu Pistera. Poštovani predsjedniče općinskog vijeća, poštovane vijećnice i vijećnici, poštovani saborski zastupniče, dožupane, kolege načelnici, poštovani uzvanici, poštovani mediji, evo čast mi zadovoljstvo danas ovdje pozdraviti vas sve u ime svih načelnika i gradonačelnika s područja Virovitičko-podravske županije u svoje osobno ime. Evo čestitati vam vaš dan općine Crnac i blagdan vašeg zaštitnika, Svetog Ivana Krstitelja. Evo čuli smo od načelnika što je to jedna mala općina napravila ovih proteklih godinu dana i vidimo dakle da nije bitna veličina općine, nego je bitna ta jedna sinergija koja se ovdje vidi, a to je sinergija između načelnika i općinskog vijeća. I evo ja vam čestitam na svemu onome što ste odradili ovih proteklih dana. Isto tako, vrlo je važna sinergija između dakle, lokalne vlasti, naše županijske vlasti i naravno vertikale naših ministara. Ja vjerujem da ćete nastaviti i dalje raditi i razvijati općinu na dobrobit svih vaših žitelja. Još jednom vam čestitam vaš dan, zahvaljujem na pozivu i živjeli. Hvala gradonačelniku Orahovice, gospodinu Saši Risteru. Evo kako je rekao i načelnik Damjan, puno tih projekata koje prođu kroz općinu Crnac realiziraju se uz pomoć Virovitičko-podravske županije.
neke je najavio da će županija i dalje pomagati. To ćemo čuti upravo iz riječi i obraćanja našeg sljedećeg govornika. Pozdravimo velikog prijatelja općine Crnac, kako je to i župan Igor Andrović, tako je i njegov zamjenik. Pozdravimo gospodina Marija Klemena. Hvala lijepo Grga na ovako lijepom uvodu. Evo, poštovane dame i gospodo, predsjedniče vijeća, vijećnice i vijećnici, uvaženi načelniče, saborski zastupniče, gradonačelniče, načelnici, dame i gospodo, ja vas sve pozdravljam onim redom i čašću kako je to Grga na samom početku sjednice i napravio u ime župana Virovitičko-podravske županije, gospodina Igora Androvića, naravno svoje osobno ime. Prije svega, zahvaljujem se na pozivu i prigodi da mogu svima vama i svim žiteljima općine Crnač čestitati dan općine i blagdan vašeg nebeskog zaštitnika. Šta reći, dan općine je prigoda da se prisjetimo svega onoga što je realizirano u proteklih godinu dana, ali ovdje, bez obzira što se radi o jednoj relativno maloj općini od svega nešto manje od 1200 stanovnika, koja obuhvaća 10 naselja, vidimo da se realiziraju brojni projekti. Ovo je jedna od rijetkih općina koja realizacijom svih svojih projekata ima fokus na čovjeka koji ovdje živi i radi. U samo proteklih godinu dana, u 2023. godinu, vidimo da je realizirano i da je u realizaciji puno projekata koji mijenjaju sliku iz godine u godinu općine Crnac. Ulaže se u predškolski odgoj, obrazovanje, u zdravstvo, u mlade, u obitelj, u komunalnu infrastrukturu, sve ono što čini jedno mjesto ugodnim za boravak i stvaranje familije, dizanje djece. To nam je cilj u Virovitičko-podravskoj županiji, da i najmanja mjesta budu razvijena koja je ona koja ima više stanovnika. Drago mi je čuti da u realizaciji brojnih projekata sudjeluje Virovitičko-podravska županija. Budite uvjereni da će to tako biti i dalje. Virovitičko-podravska županija ne samo da će pomagati općini Crnac, nego i svim svojim gradovima i općinama s kojima imamo partnerski odnos. Ja svojim putem zahvaljujem vama i vašoj općinskoj ekipi na odličnoj suradnji, na učestalim kontaktima, na lobiranju, na traženju i nas, ali evo, kao i saborskih zastupnika i ministarstva, svi zajedno, jer ta sinergija, kao što rekli moji prethodnici, je jako bitna kod realizacije projekata. Jedan projekat od ideje do realizacije traje jako puno, a bez jedne sinergije kako mi imamo, vjerujte mi da pola ovoga ne bi ni bilo. Evo za kraj čestitam dobitnicima javnih priznanja, jer općinu čine ljudi, ne čine nogostupi, zgrade, ceste ili ne znam ja već šta, nek samo ljudi, a ovo je vama veliko hvala jer vi ste oni prvi koji pridonosite razvoju ove općine. Želim puno uspjeha u daljem radu i puna potpora Virovitičko-podravske županije i još jednom sretan dan općine. Hvala vam. Hvala gospodinu Mariju Klementu na ovim riječima i naravno Virovitičko-podravskoj županiji koja je učestalo i svakodnevno pomaže općini Crnac u realizaciji svih projekata, a naravno pri toj realizaciji uvijek je potrebna pomoć države. Dakle, svi volimo reći, ona vertikala općina, županija, država je nužna u svakom pogledu, a evo ovdje na području Virovitičko-podravske županije imamo čovjeka koji se na državnom nivou svakodnevno bori za svakog građanina Virovitičko-podravske županije, kakav je bio borac i heroj u Domovinskom ratu, takav je i danas borac u Hrvatskom saboru na državnom nivou za svako mjesto Virovitičko-podravske županije. Ako se ne varam, jednoj sjednici rekao je da niti jednu sjednicu svečanu na području općine Crnac nije propustio, nije ni danas. Saborski zastupnik, gospodin Josip Đakić. Hvala lijepo, Grga. Poštovani predsjedniče općinskog vijeća, uvažene vijećnice i vijećnici, dragi gosti i uzvanici, dragi načelniče općine, zadovoljstvo mi je danas sa svim vašim gostima, sa našim načelnicima, gradonačelnicima, vašim vijećnicima i svim dužnosnicima biti u ovoj svečarskoj raspoloženju kada obilježavate dan vaše općine i blagdan vašega zaštitnika. Vjerujem da ne treba ponavljati riječi koje znamo od uvijek, da male općine imaju smisla, a Crnac je isto taj pokazatelj da se ovdje radi i stvara kako bi se oplemenio prostor u ovom ruralnom dijelu naše domovine i naše županije. Vjerujem da se to očituje i vidi u svakom koraku. Kroz cijelo ovo vrijeme koliko ja
pratim razvoj općine Crnac. Nešto je predsjednik vijeća natuknuo o krizama i mogućnostima. Ja sam bio sudionik puno kriza ovdje u Crncu i raspeta situacija u političkom obliku i smislu, ali smo ih uspješno završili. Imate stabilnu vlast i ljude koji se stvarno bore za svaki projekt. U zajedništvu sa županijom, županom, dožupanom, kao i svim dužnosnicima u županiji, i mi smo ti koji uvijek želimo i stvarno nađemo načina kako ostvariti i realizirati projekte koje vi osmišljavate i potrebe koje imate kako bi ljepše, bolje živjeli. Naravno, svi težimo europskom standardu koji će, siguran sam, u ovom narednom mandatu se i ostvariti. Sada smo na 65% onoga što ima Europa. Cilj nam je do kraja ovog razdoblja doći na 85% i sa plaćama, prihodima, ali jednako tako i cjelokupnim življenjem na svim našim prostorima. Vjerujem da prepoznajete da naša županija je na nekom donjem dijelu ljestvice razvijenosti, četvrti smo od traga, ali vjerujem da i naseljenost u njoj je spala za oko 15.000 stanovnika i ono što vi ulažete treba i dalje pratiti kako bi pronatalitetna politika bila preokupacija, kako bi se više djece rodilo nego ljudi umrlo, kako ne bi sela ostala prazna, treba dobru politiku osmišljavati i sa državnog nivoa, naravno, ali i sa općinskog, onim mjerima koje se mogu. Vidimo da je u našoj županiji u proteklom vremenu napravljeno puno toga, a tako i općini Crnac, od vrtića, škola i svega ostaloga, kompletne infrastrukture koja sigurno iziskuje puno rada, truda i osiguranih sredstava. Iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti, kao i plana za Slavoniju, Baranju i Srijem, siguran sam da se puno toga napravilo i vidljivo je. To se može stisnuti jednim klikom na program Slavonija, Baranja i Srijem i vidjeti koliki su projekti zaživjeli i koliko su završeni, koliki se pripremaju. Stoga ja neću ponavljati, ja bih vam želio svima čestitati dan vaše općine, poželjeti vam puno uspjeha da u zajedništvu i slozi uz pratnju županije i našu aktivnu pomoć i dalje radite i stvarate na dobrobit vaših građana, da vi svi skupa imate osobnu radost, veselje i napredak, te da u zajedničkoj slozi gradite ljepšu budućnost i europski standard. Živjeli. Hvala gospodinu Josipu Đakiću na svakoj pomoći koju uputi općini Crnac i na ovim lijepim riječima. Hvala svima onima koji pomažu, koji promoviraju općinu. Hvala ovom vrijednom gospodinu koji je u Crncu malo pa opet iza kamere svaki detalj uredno snimi, napravio filmove koje pogledamo na svečanoj sjednici gospodinu Željku Felbaru na velikom trudu. Hvala svim učenicima, svima vama. Naravno, vrijeme je da se zahvalimo i onim pojedincima koji su posebno zadužili općinu u proteklih godinu dana. Na početku, prigodnim poklonima, nagradit ćemo naše učenike. Za ostvarene izvrsne rezultate u sportu, općinsko vijeće i načelnik općine Crnac nagrađuju. Pozivam naravno načelnika i predsjednika vijeća da se pridruže. Dakle, za izvrsne rezultate u sportu nagrađujemo učenika Mateja Horvatića. Zatim, za postignut odličan uspjeh od 1. do 8. razreda, općinsko vijeće i općina nagrađuju učenicu Leonu Plešanu. Slijede
srebrne plakete za poseban doprinos u obrazovanju na području općine Crnac. Srebrnu plaketu dobit će gospođa koja cijeli život radi kao učiteljica u područnoj školi u Velikom Rastavcu. Odgojila je niz i niz generacije, pretvorila ih u prave, istinske i poštene ljude. Gospođa Katica Štegar. Zatim, sljedeća srebrna plaketa je za promicanje sporta na području općine Crnac. Ona je dvostruka viceprvakinja Hrvatske u gađanju glinjenih golubova u disciplini trap. Dame i gospodo, Nika Pleša. Također, srebrna plaketa za izuzetan doprinos u očuvanju tradicije i starih običaja općine Crnac. Ova gospođa je neumorna u jednoj od najtradicionalnijih manifestacija općine Crnac u maškarama i pokladama. Sve one kostime većinom koje vidite ona sama rukama šije i dugi niz godina na taj način promovira svoju općinu. Dakle, srebrna plaketa ide gospođi Jelici Kovačević. I na kraju, najveća nagrada danas, a to je zlatna plaketa. Čovjek koji je od 1993. godine u Domu zdravlja u Crncu. Liječnik, čovjek koji je izliječio, pomogao mnogim ljudima svih generacija. Punih 30 godina rada na području općine Crnac. Zlatna plaketa ide doktoru Amiru Poliću. Ponosan sam na ovu nagradu, zahvaljujem se u ime svih nagrađenih.